pozdrav. Ja sam Antonija, ne inspektor. Danas na pregledu imamo Cooper Formentor 4x4 sa 2.5 turbobenzinskim motorom koji razvija 390 konjskih snaga. Cooper je proizvedena 2022. godine, te trenutno ima 26.000 pređenih kilometara. Važnije opreme istaknuo bi LED svjetla, svjetla za maglu, parking senzore, te radar. Vozilo nam dolazi sa dva seta kotača, trenutno su zimski set 19 cola, istaknuo bih stražnja tonirana stakla, stražnja LED svjetla, stražnje parking senzore, te sportski ispuh. Ovdje nam se također i nalazi kamera za parking koja je 360 stupnjeva. Ostatak karoserije u odličnom stanju, bez oštećenja i ogrebotina. Vozilo ima tvorničku garanciju do 2027. godine ili 100.000 km. Sada ćemo prijeći na unutrašnjost vozila, koja je također u odličnom stanju. Sportska sjedala presvučena kožom, vozačevo sjedalo podesio po visini, sva četiri retične prozora. Retrovizori su na struju, grijena, sklopiva. Sportski upravljač presvučen kožom, digitalna instrument ploča, automatski klima uređaj, dodirna multimedija, naslon za ruku, također su vozačevo sjedalo u odličnom stanju. Sada ćemo prijeći na stražni dio unutrašnjosti, koja je također kao nova. Ovdje imamo individualni klima uređaj sa dva priključka punjač za mobitel. Sada ćemo prijeći na prtljažni prostor. Stražnja hauba, električno otvaranje i zatvaranje. Sve je u urednom stanju. Vozilo nam dolazi sa setom za krpanje guma, pojačalo, još jednom, bez oštećenja i ogrebotina. Vozilo možete rezervirati putem Neostar platforme. Na pregled dolazi Neo inspektor koji će vam pomoći u kupnji ovog vozila. Moguće financiranje putem leasinga preko Neostara.